Enver Beganović, porijeklom iz Bosne i Hercegovine, ove godine na hađ je doputovao pješke iz Austrije. Na putu za Meku prešao je 5150 km za 183 dana. U razgovoru za medija Centar Islamske zajednice kaže da nije imao poteškoće na putu, te da je oduševljen ljudima koji su ga dočekivali u gradovima i državama kroz koje je prolazio. Tamo gdje su me najviše prijatelji i rodbina upozoravali da bi se trebao pripaziti kroz Irak, doživio sam stvarno prelijepe trenutke. Ljudi su jako susretljivi. Izlazili su pred mene i pitali me li mi treba bilo kakva pomoć. Pratili su me kroz krizno područje gdje je postojala nekakva opasnost od još zaostalih nekakvih paravojnih formacija tih. Dodijelili su mi vojnu pratnju, otprilike 300 km me je pratila uvijek jedna patrola od tri vojnika. Dopratili su me do Bagdada u grad, u hotel su me smjestili i kad su me tu smjestili su rekli sad si slobodan, možeš da ideš. Kaže da su ga ljudi iz dana u dan pozitivno iznenađivali u svim zemljama. Pa od samog starta su se dešavale stvarno tako lijepe stvari, situacije, da su me uvijek iz dana u dan pozitivno i iznenađivale. Kroz Irak me iznenadilo koliko su ljudi u vjeri, koliko žive vjeru, koliko su pažljivi i čovjek prema čovjeku, jer sam bio u Bagdadu oko 7 dana, svaki dan smo išli na namaz i na tom putu od stana do džamije. Ljudi koji se znaju, tu su poznanici, oni su se tako lijepo jedan prema drugome odnosili, pozdravljali, meni prilazili. I osjetio sam jednu lijepu pozitivnu energiju. Enver tvrdi kako je fizički odlično podnio put, te kako nije imao nikakvih zdravstvenih problema. Dnevno je pješačio od 40 do 60 km. Iz dana u dan sam se osjećao jači, sretniji. Nisam uopće razmišljao o nekakvim, ne daj Bože, nekakvim zdravstvenim problemima jer nije bilo nikakvih naznaka. Fizički sam spreman, podnosio sam put, da li je bilo uzbridica, nizbridica, kiša, toplo, bez ikakvih problema. Stvarno, jednostavno nešto me nosilo, bio sam lagan, radovao sam se svakom danu. Pitali smo Envera da nam kaže o tome kakav je bio njegov prvi susret sa Medinom, gradom Allahovog poslanika. Neopisivo sam se lijepo lagano osjećao. Da sam nekad od tu otišao i da sam se ponovo vratio, gledajući ljude kako se iskreno, ponizno mole, osjetio sam da ja tu pripadam, da sve to oko mene, da je to moja stvarnost. I to je u Medini. A kad sam krenuo prema Meki, još više je u meni taj osjećaj sreće, uzbuđenosti je bio i jednostavno, bio sam presretan, iz časa u čas je raslo u meni uzbuđenje. Kad sam došao, bio sam presretan. Na kraju poručuje da se nada da će dobiti specijalnu vizu za hadž koja se rijetko dodjeljuje osobama pojedincima, jer Ured za hadž Kraljevine Saudijske Arabije vize za hadž uglavnom dodjeljuje organizovanim grupama iz država.